Bok ljudi, ja sam Dennis i dobrodošli u novi video, dobrodošli u treću epizodu Resident Evil Village. Ok, ako mi sad srce nije stalo, taman sam htio komentirati šta je s mojim glasom i čujem ovaj neki vrisak, a to nam je u pozadini Merchant iz zadnje epizode, od kojeg smo, ja mislim, kupili nešto ili nismo, ali mogli bi vidjeti sada što se nudi kod njega i moram se malo podsjetiti. Jel moram pričati dok ja pričam? Uglavnom, moram se podsjetiti što to meni treba, što ja imam i što bih trebao raditi. Ovo je extra baggage. Ja imam 11.000. Ovo bi mi dobro došlo da malo povećam si prostor u inventoriju, ali mislim da mi sad još to nije potrebno. Imam li što za prodat? Ne, prodao sam mu sve na kraju prošle epizode. Idemo dalje. Šta mi se zahvaljuješ, nisam ti ništa kupio. A budeš li naporan i ne poslušaš me u vezi dijete, ni neću kupiti ništa od tebe. Ok. Ovo još nismo otkrili što je, što su ove silne sise oko mene. Nadam se da budemo uskoro. Znači ja imam, onaj nekakav ključ sam pokupio, jel tako? Courtyard, ajmo malo vidjet gdje bi to moglo bit. Isuse, šta je ovo? Ok, shvaćam, s mausom se kreće, aha, ok, mi smo u prizemlju. Courtyard key, evo ga, dining room, ok, znam gdje je to. Mislim, sama riječ mi kaže courtyard. Ne već sada. O, ne, tebe nisam očekival. Ne, oditića! Ej, tek smo počeli. Bez veze, iskreno, bez veze. Mogli smo i bez toga, iskreno. Tako. Courtyard, to bi moglo biti ovo. I je, odlično, otključali smo. Čujem nekakvu dernjavu ispred kuća, tako da, what the fuck. Zombie apokalipsa in real life. Ok, ovdje još nismo bili, šta je ovo, gdje smo mi? Da pogodimo, zaključano. Naravno. Kao sva moguća vrata u ovoj igrici. Ovo tu. Ovo nisu vrata. Ok, nepotrebno. A ovdje. Tu su vrata i tu. Ova su vjerojatno isto zaključana. Ali zašto nema ničeg za pokupit? Zaključano, naravno. O! Ispod prošle epizode neki gledatelji su mi pisali da ne trebam uzimat nož kad se nalazim ispred ovih vaza, već samo stisnem F. I to je bila istina. Hvala vam na savjetu. Isto tako spominjali ste mi da sam propustio svjetleći objekt, vjerojatno one fragmented crystals, da sam ostavio u jezeru onom ispred dvorca, ali mislim da se sad tamo više ne mogu vratit. Tako da, kad smo kod toga, možda ovdje nešto svijetli. S ovim Resident Evilom nikad ne znaš. Wait, what? Pa ovo je sve zaključano. Aha, tu nismo probali. Oooo, teta D. Kao Camp Floyd, kao neka borba s njom sada. Kao ne bi baš. Kao ja infarkt. Ček, imam što od oružja. Minu imam. Ok, ajmo mi za svaki slučaj uzeti minu, jer mi se ne da s njom baviti trenutno. Ajme meni, čim vidim bulec i Camp Floyd, sve se bojim da će me ona dočekat negdje. Ima li ovdje nešto svjetleće? Moram dobro naoštriti svoje oči. Nema. Ovdje nema ništa. A, vjerojatno ono što su zaslužile, jer one su mene prve napale, kokić. Naravno da je zaključano. Di je ona? Di je luđakuša visoka? 3 metra. O, mapa. Hall of Ablution. Nikad ću za tu riječ. Dimitrescu Chambers. Ok, terrace. O, ovo je njen chamber. Valjda. Ajmo vidjeti malo okolo. Ništa. Bulec. Može li se ovdje što uzeti? Ne može. By the way, kad znam da sam toliko toga propustio, kad vidim koliko mi pišete, odmah sam sav pod stresom i sad si onak škiljim na sve moguće strane da li nešto negdje svjetluca. Ali za sad ne vidim. E vidiš, kad nisu vaze u pitanju, kad je ovako regal, onda baš moram uzeti nož. Onda F ne pomaže. Malo me ovaj, kako se to zove, ovaj, na mausu, zeza, kotačić. Ne reagiram ni baš najbolje. To sam već gledao. Ok, ok. Lady D, jesi li spremna? A? Ovo mi izgleda kao... krv. I zašto se trese kao da je nešto unutra? Glup potez, ali morao sam. Ok. Nešto. Tu? A? Kao možda objašnjenje neko negdje, kao dobro bi došlo. Women are blind to male advances, but the poor shall take their chances to give their lord their bounty soon, so that soon the wine may flow. Ok, mislim da je ovo nekakav hint. Žene su slijepe na muškarce. To bi otprilike značilo kao možda da ih ne gledaju, ova ih gleda i ova ih gleda. Ajmo ih probat okrenut. Takoc. I takoc. I to nije to. Znači još nešto treba sa muškarcima. But the poor shall take their chances to give their lord their bounty soon. Možda bi oni kao šansu, pa gledaju možda u ženu, a ovaj možda napada siromašne. Tako sam ja to shvatio. Ne, a? Ajmo onda i njih okrenut. Tako, ne. Ja ovo ne znam. Ajmo probat nju okrenut. Daj, ne. Ajmo onda... Mislim, ona mora biti okrenuta od njih. Ne smije gledat u njih. Ajmo probat njih ipak okrenut prema njima. Ne, a? Ne, fuj, ne u krv! Šta mi je? A možda trebam unutra? Ne moram. Ajmo nju okrenut prema njoj, ipak. Tako. A njih ovako. A njega ovako. O! Ok, ovo je na čistu sreću. I ovo mi je fakat malo potrajalo. Vjerojatno će biti onaj efekt 2000 years later. Ali hej, Uspio sam. Dobro. To je to. Oh. Ne znam jel mi se sviđa ovo. Di sam sad, di sam sad? Šta je ovo? Jel ovo ono što mislim da je? Oh god, ovo su one figurice koje se trebaju skupljati. Ja mislim da mi je ovo prva doslovno. A ako sam već koju uzeo, onda sam definitivno zaboravio. Tu ne idemo. A, sve mi se čini da moramo. Ok. Da, ja se to pitam. Već vidim da će ovo biti nekakav labirint. Ja bi do kutije one. O, ne, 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 hoće mi on sad izronit negdje. Hoće mi on izronit negdje. Neće. Ej, ako mi se sad digne kad krenem tamo, neće biti dobro. Ok, nema ga. To je bio samo bezazleni jumpscare, sve mi se čini. O, nije bio jumpscare, nije bio jumpscare, nije bio jumpscare. What the fa? What the fa? Ajde, bar mi je parice ostavio. Čujem ih još, čujem ih još. Gdje su? Gdje su? Čujem ga. Evo ga, evo ga. Reload, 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 reload. 3, 4, 5, 6. Ok, znači 6 metaka po ovom zombiju. Ima li tu što za pokupiti? Čini mi se da nema. Oh god. O, e, tebe sam vidio na vrijeme. 1, 2, 3, 4. Još 2. 5, 6, 7. Okej, nisu svi isti. Sjeća, ništa, dobro. Zašto bi zatvorio ovo? Treba mi ovo, valjda. Čekaj, gdje sam ja sada? Ajme, pa ja sam i malo prije mogao ovuda proći. Dobro. Šta, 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 disi. O. Ima tu koji? Nema. Shotgun. Ej, ako mi ti sad probaš nešto... I bolje ti ja. Tu mi se nešto trese, tu mi se trese, vidio sam. Tu će izaći. Da. Ima još koji želi umrijet. Ima još koji se pravi faca. Ima. Di. 2, 3! A nećemo se tako igrat. Ne, nećemo se tako igrat. O, koliko ih je! Reload. O! Kako njega nisam vidio? Sakrio se iz ovog visećeg leša. Ok. Da vas vidim, šta je, a? Se usrali? Ako niste, znajte da ja jesam. Nemojte više dolaziti. O. Gunpowder. Tu nema ništa. Parice. Okej. Isuse, mrzim ove labirinte. Nekad Resident Evil baš voli staviti labirinte u igricu. Čisto da te malo zbune. Još će mi neko izaći, ali tako? Molim, još samo 3 metka. O, ne. Craft. Okej. Naravno. Ajde, padni više! Okej. Malo vodice mi treba, usta su mi presušila. O, vani smo. Šta? Šta je ovo? Ja bi biljku! Aha, ovdje. Odlično. Jel imam ja health? Imam 3. Samo malo, ljudi. Znači, hvata me panika i ja to moram malo tu sebi složit. Ne tako. Šta radiš? Šta radim? 2000 years later. Tako. Ok, obsesivno-kompulzivni poremećaj. By the way, mogu bi ja ipak iskoristiti jedan ovaj. I let's go. Čujem telefon. Opet, koji je ovo? Ovo je već 3. put da mu puca tlo pod nogama. Kažem ti, ako okići dijeta. Lady D. Ne samo da ima velike, nego ima i veliku... Točno to što mislite. Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Hvala. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. Kakva ceremonija? I won't let you down. To hell with the ceremony! Oh. That man will pay for what he's done. Netko je malo ljut, mi se čini. Jo, jel baš moram unutra? Isuse, prepo sam se haljine, mislio sam da je ovo ona. Tu nema ništa. Koljevka, beba, gdje si, Rose? Okej. Dimitrescu Key. Što možemo mi s tim ključićem? Naravno da je zaključano s druge strane. Ali zato ovdje možemo. Jas. Ne. Ja sam mislila si išla na WC. Odi na WC, moraš na WC. Trbuh te boli, ajde brzo. Ne. Ungrateful, selfish wretch, you come into my house. You lay your filthy man hands on my daughters, and now you even try to steal my property. Ukrast tvoje vlasništvo, znači Kokić, Rosie je moja beba, ne tvoja. Ti imaš one svoje 3 vampirice. Lady D nam zvuči dosta ljutito. I ja bi možda sebi pušku. Samo 4 bullets. A ne, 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 ne. A ne, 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 ne. Mora mi biti tu još nešto. Zašto nema ništa? Jesam ja sve vidio ovdje. O, gunpowder, okej. Jel mogu craftat gunpowder? Gunpowder, jel mogu craftat bulece? Buleci, buleci, ja bi možda... Fuck, ne, nemam rusted scrap. Daj, ne. Ne. Mama. Ja nisam spreman za ovo. Ne. Oh, fuck. Jao, opet nekakvi labirinti. Ja doslovno, ljudi moji, ne znam kamo. Ima li što za pokupiti? Svijetli li se nešto? I ova glazba pozadinska mi se nimalo ne sviđa, jer mi kaže da će nešto biti. Čekaj, nisam još sve istražio. O. 1000? Camp Floyd. 1000 su mi dali. Očito me nešto gadno čeka. Doslovno, prije 5 sekundi sam rekao, doslovno nešto gadno me čeka. Daj ne, ajde ne boss fight, ne boss fight. O, da, boss fight. Kamo? O, ručica moja. Okej. Brže, a ne. O, di je? Evo je. O, kamo. Dole. Valjda taj. Brže. O, brže. Mask of sorrow? Šta se događa? Jesam trebao to uzet? Ovo nisam trebao uzet. Zašto se ona smije? Jel se meni smije? Nemoj mi se smijat. Nemam dovoljno samopouzdanja da mi se neko smije. Iu. Jel oni mene vraćaju na onu terasicu na kojoj smo bili malo prije? By the way, Resident Evil, volim te, super si mi serijal, najbolja igrica ikad, ali jel mi možeš dati objašnjenje kako je moguće da si čovjek zalijepi ruku na mjesto i da mu ruka funkcionira? To ne postoji. Čujem vas. Aaaa, tu si! Zato te i čujem. Ne. Brže reload. O, ne. Za tebe nemam vremena. Jel ih još ima? Jel vas još ima? Naravno da vas još ima. Još samo 8 metaka. Daj ne. Još ih čujem. Još ih čujem. Ne, morat ću te kokit s puškom. O ne, čekaj. Odakle sam ja došao, odakle sam ja došao? Okej, mislim da sam došao od tu. Meni treba gospod Merchant, jer ja želim... Ja želim kupiti od njega nešto. Bulec. Mislim da nam je svima to jasno. Bulec. O, kokić ne pitaj, pamtim bolje dane. So sorry it turned out that way. Well, you'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road? Ček, šta ti to sad znači? Je li ona u dvorcu ili nije u dvorcu? Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services. Oh. Well then, feel free to peruse. High capacity mag. Ne, sve se meni čini da će meni prostora trebati jer mi je malo sve usko tamo, ali imam ti ja kokić za prodat nešto. 4 ova. I to je to. Ok, bolje išta nego ništa. I trebaju mi bulec. Bulec. Handgun. 300 će biti fajn. I... Ček, koja je razlika između ovoga i ovoga? Aha, ovo su mi oni free. Trebaju mi i shotgun ammo. Ok. I to je to. Majmo mi kupiti prostor. Šta je sigurno, je sigurno. Ok. O, koliko mjesta sad imam! To! Čekaj da se ja to malo posložim opet. Tako. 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 Ja ću malo sejvat ovo. Tako. E, čekaj, imam još uvijek Dimitrescu ključ, jel' tako? Dimitrescu key. Znači, on otključava svašta nešto. Znam da je bilo dosta zaključanih vrata, za koja bi možda ovaj ključ helpao. I čak mislim da ste mi tu bili pisali da sam nešto zaboravio. Kod nekog od ovih tu likova. O, ne, tebe nisam tražio, tebe fakat nije mi te trebalo sada. Ne, zaobiđi me. Ajde, zaobiđi me. Odi ti tom stranom ili tom kako god hoćeš. Tako, a mene pusti tamo. Brzo. Op. I gore. Mislim da zapravo znam gdje sad trebam ići. Gdje će mi trebati Dimitrescu ključ. Ovdje. Čujem. Nekoga. I ona, još i ona. Naravno, evo ga, tu. Ajde, brže malo. Okej, šta sad? Di sam sad? Silver ring. Ajmo i njega egzaminat, jer 100% krije nešto. A ne. I valuable piše i combinable. S čim njega možeš kombinirati da mi je znat? To, bulec. Mask of pleasure. A zašto? Jel zato jer sam masku uzeo? Jel bi masku trebao vratit? E pa neću, jer vidim prolaz tu. Oh god, meni je ovo malo prestresno. To. Ok. Iako mislim da sad već mogu i pištoljčeh koristit. Puno buleca. Dakle, opet nešto mogu očekivat. Šta, di si? Ne možeš mi to radit. Vidim ovo. Ne, drži! Drži to! Framerate mi pada. Malo prije mi se nudilo! Daj, ne, dosadno si, glupačo glupa. Mama je zgodnija od tebe, a? How does that feel? Ček, nešto u vezi ove rupe tu. Oh! Cold air is coming from the crack. Kužim! Di je? Evo ga, jel ovo? Je. Equip. Oho. Aha. Šta je glupačo, a? Reload. Nemoj mi se, molim te, zaletava tako u facu. Daj, ne! Ne, ti si dan. Eto. Ajde, raspadni se to. Ovo je malo bilo stresno. Ono kad mi je ona to ostavila, a pronašao sam tu. Super. Hi village. Jel to sve? Jesam pokupio sve što sam trebao pokupiti. Ajmo vidjeti na mapi. Ne. Crveno je. Možda se negdje nešto svjetluca. Tu ne mogu. Ako nije tajna, kog vraga će mi ovo? Aha. Znao sam da se nešto mora skrivati ovdje. An animal skull removed from its mount. There are protrusions on the back. Ne kužim šta je od iza, kako je izbočina. Dobro, i šta s tim? Jesu to Lego kockice? Ne znam što je to. Ali dobro. Da, naravno, ne mogu tu. Kužim. Haha! Zato sam dobio to. Ok. Jel me sad čeka tu Lady D? A maske, sad mi je sinulo, maske možda idu na one sise. Ono gdje je puno sisa. Biću tih. Nije me vidjela, ali tako? Ovo je bilo creepy, kako je samo odigla glavu i vidjela me. Ne. Ako mi sad dođe tu, ova igrica nije fair. Previše se igraju s mojim živcima onda. Ja bi sebi htio craftat malo, ako mogu, bulec. Naravno da ne mogu. Naravno da ne mogu. O, ne, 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 sorry, I'm busi. Šta ako mi sad tu dođe? Sad ne mogu više zatvoriti ovo. Nemoj molim te ući tu, nemoj molim te ući tu. Ha, ljudi, da izađem van ili ne? Okej, znači ne ulazi ovdje. Okej. Ovo mi je skoro izazvalo infarkt. Daj ne, koliko puta? Ljudi, znam da vam se ovo ne da čekat. Ovo je moje eskapade sa Lady D, tako da vjerojatno će uslijediti neki cut kad budem spreman za izaći van. Nemoj mi ušetat, nemoj mi please ušetat. Jel tu? Nije? Ja mislim da bi ja samo trebao trčat. Možda, ajmo. Ok, sad sam tu. Tu sam. Ček, kamo bi ja sad trebao? Znači, ne. Znači sad sam tu, to je obavljeno. Hall of Pleasure. Čekaj, pa tu sam bio. Jel tako? Da, tu sam bio. O! Ne. Nemam kamo. Ajme ako uđe. Nemoj ući. Ljudi moji, ako ja otrčim dolje, prva stvar koju idem je sejvat kod Merchanta. Vidjela me. Ja odoh sejvat. Oh, save. Ljudi moji, meni ova igrica postaje sve stresnija i stresnija. Ok, mislim da ove maske idu tu, tako da ajmo probat redom. O, iz prve. O! Aha, da, drugu nemam. Druge nemam. Nemoj, kokić. Ne! Krivo! Krivo! Nemoj! Sad ćemo se tu ganjat oko stola, Velika ženo, pusti me na miru! Kamo ću sada? Tamo ću sada. Ljudi moji, ja se laganini gubim, ja više ne znam kamo i šta. Odakle, molim te ti. Trebao sam kupiti definitivno još metaka. Jel me ona prati? Ne prati. Ili? Prati me i tu! Ok, idemo tu, idemo tu, idemo tu. Reci mi da ovo otključava tvoja vrata, molim te. Da, požuri, požuri. Ne. Di sam ja sada? Reci mi da se ona ne penje trenutno. Je li isto taj? Ne. Što sad, što sad, što sad? Tu ćemo se ganjati oko stola ako me prati. Ako mi nemaš ništa pametno za reći, ok, ne interesira me. Čujem ju. Jel se mogu ja sakriti iza stola? A čujem i zombije tu. Gdje su? Oh god, danas baš nije moj dan, danas tako loše igram. A, vidim te. A vidim i tebe tamo. Ajmo prvo tebe riješiti. Jel me pratiš? Jel me pratiš? Ne pratiš. Ajmo sada tebe. Jedan. Ne. Sa zadnjim metkom. Zadnjim metkom! Mislim da je ovo ono što mislim da je. Flower sword. Da, metalna kuglica. To mi treba... u onoj kućici, onom dvorcu, gdje je Merchant. Ali ja nemam sebi metke. I to me malo brine. I još uvijek si ih ne mogu craftat. Znači, ljudi moji, ja sam doslovno suh. Nemam metke. Imam minu. Ali nekako se nadam da mi možda ona još neće trebat. Ali, nikad ne znaš. Što je tu? Jesi tu? Lady D. Nisi? Bulec. Nemoj mi davat gunpowder. To mi treba. Još jednom to mi treba. Tako, taj. Možda nisam trebao otključati ovo. Jer mi sad ona dođe. Ništa pametno. Klavirček. Ček, šta? Kokić, ja ti ne znam note. Ok. Ovo je zvučalo dobro. Ok. Ok, onda opet isto. Ne. To. Onda ovo. Ne. Ok. O. I odjednom znam svirat. 10 tipke lupim i evo me, Mozart. I šta se sad dogodilo? Šta se dogodilo? Aha. Iron Insignia Keep. Nešto meni ta insignija... Sve se ja bojim šta je to. Čekaj. Tamo smo otključili neka vrata. O, čekaj, čekaj, tu. O, Nebin, Nebin, Nebin. Čekaj da ja sebe odmah tu naoružam s minom. Ili? Ne, ne mogu, ne mogu. Trebao sam ići tamo dolje. Čekaj, ne mogu tu. Jel mogu? Jel ovo insignija? Je. Please, reci da je. Je. Ok, pauza. Trebaju mi metaci. Ajmo mi rađe za pušku. Ne! O, meci, meci, meci. I šta da ja sa tebi radim? Šta, šta, šta? Daj, ne, šta trebam radit? Šta? O, šta je ovo? Mogu, mogu. Što god da ti ovo radi, znači trebam... Čekaj, tu. Znači trebam ovo tu spustit. Ali di je ona? Evo je. Ne, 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 nemoj, nemam metke, nemam metke. Di je? Di je glupača? Restore health, restore health. Nemoj me sad ubit, nemoj me, tako sam dobro, tako mi je dobro bilo do sada. Ljudi moji, uspio sam i nju ubit. Ovo, koliko god sam danas loš, toliko mi očito i dobro ide. Ok, ovo već druga. Kad sam išao kod Merchanta kupit bulec, trebao sam mu i prodat ono što sam našao, ovaj torzo i ovo kod prošle one. A tu je nešto, tu je nešto. Sad mi kažeš. Znači, Kokić, malo je bilo teško tražiti ovdje dok te naganja luđakuša. Tako da... Čekaj, sam odadi došao. Da, odadi sam došao. Ali imaju još jedna vrata. Nekako mi to baš i ne djeluje sigurno. Ali što da ne, idemo vidjeti. Di sam ja? Šta je ovo? O! Maska! Mask of joy! Našli smo 3 od 4. Znači, treba mi još jedna. Ovo nije ništa. Oh god. Ovo mi se čini kao previše posla. Sjetio sam se da imam onu metalnu lopticu. I da bi možda htio ono riješiti trenutno. Samo da se sjetim kud se sad izlazi. Tu? Da, tu. Da, dobro idem. Već si tu! Kasandra? Molim? Kasandra? No! How much blood and sweat do you think it took to raise those daughters? You have incurred an impossible debt. Nije valjda da će me sad opet ganjat. The entire bloodline. Ne, baš sad kad trebam kod Merchanta. Ali okej, tu ćemo je lako izbjeći oko ovog ogromnog stola. Da, ona će tu, da. Tako je, tako je. A ja, begaj! Begaj! Nema me! Sorry, u žurbi sam. Zajedno ćemo ostaviti onu jednu masku, vidjet ćemo ili ide tu ili na drugu. Ide na drugu, ide na drugu, ok. To. I idemo tu. Ostaviti kuglicu. Ček, šta? Okej. Pa ovako. Ček, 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 ne, ne, ne. Tako. Da, a ne. Ovo mi se sviđa. Da je bar uvijek ovakva igrica. Ček, ček. O, tu su rupe neke, tu su rupe neke. Dooo. Ja sam mislio da ću dobiti nešto bitno za nastavak igrice, ali dobio sam actually nešto što je vrlo vjerojatno jako vrijedno. I piše very valuable. Idemo odmah mi to prodat. Ne, ja ću odabrat za tebe. Imam ti dva ova, imam ti jedan silver ring i imam ti crimson skull. To je kokić 19.800. Želiš? Želiš, okej. Nudiš li mi nešto novo? Ne, s obzirom da mi je malo gusta situacija sa municijom, ja ću definitivno uzet ovo free što mi se nudi. Dakle, jel mogu? O, da. I bulet za pištolj. Kao sve mi daješ? Ma to. To je sold out, sold out. Hair trigger. Da, ne znam jel mi to treba. Aha. Pojačava brzinu pucanja. To možda ne bi, ali... Ja tek sad vidim. Recipe. Learn how to make sniper rifle ammo using the crafting menu. A ovo je recipe za mine. Ako kupim ovo, mogu naučiti sam kraftat mine i municiju za snajper. A sad sam trenutno realno pun para, pa ajmo si to priuštiti. I stisnem no. Tipa, ovo ću uzeti, ali za mine ne. Nekako mi mine se do sad baš nisu pokazale korisne. A jel bi možda mogao pojačat nešto? Tipa, ovo. Mi možda ovo. Tako, ovo je reloadano, idemo reloadati puškicu, a već je. I ljudi moji, ovdje ćemo saveat, ovdje završavamo današnju igru. Morate priznat da je ova fakat bila napeta, ako ne i najnapetija do sad, i na trenutke sam mislio da gubim um i da više ne znam igrat, tako da... Ako vam se svidjela današnja epizoda, svakako nabacite veliki like, pretplatite se na moj kanal i ne zaboravite aktivirati zvonce za obavijesti kako biste bili obavješteni idući put kad izađe treći dio. Koji je meni vrag? Ovo je treći dio. Kad izađe 4. epizoda Resident Evil Village. A do tad, vidimo se. Bok!